očekujemo nekakav razvoj, napredak. I u tom smislu će biti puno više i skijekom iz pomoćadi, ali i u bazenu za vrijeme treninga. Obzirom da evo, 4 igrača nemamo sad za ovaj prvi krug, 2 su povrijeđena, 2 su 3 tamo sa onom prezentacijom, a onda me Rijeko stavio na listu. Ja mislim više formalno, nadam se da neće biti potrebe da ja skačem u bazen, ali obzirom da idemo 12 igrača, to je nekakav razlog, ali ono što je primarno to je da se angažiram malo više od prvog momča, da pomognem i mladosti i Rijeki, a i meni će to dobro doći i osobno malo rekreacije, malo aktivnosti. Znači igranje u bazenu nije isključeno ako baš bude? Pa nije isključeno, nije to nikakav povratak, ja sam prestao ozbiljan vaterpolo 2001. znači 10 godina i 3-4 mjeseca, zaista jedan ogroman period, ja sam sad igrao par treninga sa tim momcima, užitak mi igrati, pogotovo sa ekipom koja je zaista, ja mislim, složena baš onako kako smo ih htjeli. 4-5 vrhunskih igrača, još 2-3 starija i 7-8 mladih igrača. Pravo zadovoljstvo biti s njima na treningu, ali